Danas u Govorniku nastavljamo našu zanimljivu priču o normama. Zapravo su norme izuzetno važne za poduzetnike. Zato imamo i zanimljivu gošću. Koje su društvene i gospodarske koristi o normi i jeste li znali da norme imaju gotovo 10 puta, dobro ste čuli, 10 puta jači učinak na gospodarstvo od onoga koji se ostvaruje koristima od inovacija. Da bi saznali nešto više o normama, danas je s nama doktorica znanosti Ana-Marija Boljanović, voditeljica odsjeka za poslovne nomoteke i kontaktne točke za mala i srednja poduzeća. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Kako evropske norme mogu pomoći poduzetnicima? Europskim normama poduzetnici dokazuju da su se usmjerili na izvrsnost, na kvalitetu i sigurnost svojih proizvoda. Europskim normama njihovi proizvodi postaju direktno primjenjivi ili mogu ih staviti na tržište Europske unije. Njima dokazuju sukladnost sa svim zakonodavstvom Europske unije. Također, njihovi proizvodi su interoperabilni ili zamjenjivi i spojivi sa drugim proizvodima koji su već stavljeni na tržište. To je iznimno zanimljivo, međutim, kroz norme se može povećati i konkurentnost. Da, poduzetnici koji primjenjuju norme dokazuju da su se usmjerili na izvrsnost, da žele da njihovi proizvodi i usluge budu sigurni za korisnike, osim toga da štite zdravlje, da štite okoliš. Također, kada primjenjuju norme, ti poduzetnici imaju direktno lakši pristup i javnim nabavama koje su sada sve češće i češće se referiraju na norme, a posebno na sustave upravljanja kvalitetom i okolišem koje su sada postale neizostavne u javnim nabavama. Norme sprječavaju bilo kakve zapreke za stavljanje proizvoda na tržište i takvi su proizvodi definitivno prepoznatljivi, a takvi poduzetnici također imaju bolju reputaciju na tržištu. Vi ste na čelu kontaktne točke za mala i srednja poduzeća. Kakvu korist to donosi poduzetnicima? Opišite nam malo svoj rad. Pa evo, poduzetnici nam se mogu obratiti mailom, telefonom, mogu doći osobno. Oni trebaju informaciju da li postoji kakva norma za njihov proizvod. Mi istražujemo taj podatak, ponekad nađemo u hrvatskoj zbirci, ponekad u međunarodnim, imamo i zbirku njemačkih norma, zbirku američkih norma. Uglavnom, poduzetnicima osim norma ukazujemo i na važeće propise i na kontaktne točke u drugim tijelima kojima se moraju obratiti. Ukoliko trebaju tumačenje kakve norme sadržaja, također im pomažemo da se obrate tehničkom odboru, lociramo koji je to odbor. Svakako sve zainteresirane upućujemo da se uključe u rad tehničkih odbora, da se uključe u proces nacionalne normizacije koji može donijeti višestruke koristi. Gdje je moguće onda pregledati zapravo i potražiti te norme, a da su u digitalnom obliku? U kontaktnoj točki, koja je zapravo dio normoteke Hrvatskog zavoda za norme, mogu pregledati sve naše zbirke i dobiti sve informacije besplatno, dakle, na tom mjestu. Ukoliko ne mogu doći osobno, te informacije im pružamo mailom ili telefonom. Prošle godine smo imali oko 900 takvih upita, želimo pojačati njihov interes i pozivamo ih ove godine 27. lipnja, dakle obilježavamo i dan mikro, malih i srednjih poduzetnika, otvaramo svoja vrata kontaktne točke, pozivamo ih da dođu i da pogledaju i informiraju se o svemu što ih možda zanima, a također mogu i kupiti norme s popustom od 20% koji će trajati 2 tjedna. Odlično. Za kraj, obzirom da se nalazimo u vrućoj ljetnoj sezoni, kako su povezane norme i turizam? U području turizma ima jako puno norma koje prate usluge nautičkih luka za nautičare, usluge za rekreativce, za ronjenje, imamo usluge za parkove prirode, znači turističke vodiče. To je što se tiče usluga. Međutim, što se tiče proizvoda, također imamo niz zanimljivih norma, norme za ronilačku opremu, sunčane naočale, čak i kupaći kostimi su normirani.
Zatim svi planinari imaju sigurnu opremu zahvaljujući normama. Također roštilji na otvorenom su normirani, šatori. Dakle, niz proizvoda koji nas svakodnevno okružuju su zapravo usklađeni s normama i nama pružaju jednu sigurnost i zaštitu da budemo zadovoljni što smo odabrali te proizvode koje su usklađeni s normama. Anamarija, puno vam hvala na ovih par korisnih informacija. Vi ako ste poduzetnik, što reći i razmišljate o svojoj ideji i inovacijama, prvo u Zavod za norme, odnosno u ovu kontaktnu točku za poduzetnike.